Nalazimo se sada na polju šećerca. Proizvođač je Slavko Nikolić u selu Despotovu. Tu je negde oko 5 do 6 hektara šećerca. Sve je inače Vilmoranov šećerac. Rađen je iz rasada. Ova godina je specifična što se tiče proizvodnje šećerca, naročito iz rasada, pošto je jako rano iznet napolje, bilo je jako hladno u maju, tako da je zablokirao. Pa onda vidite mnogo manje biljke nego što bi inače trebao da izgleda, zato i šećerac ima dosta dobru cenu na pijaci. Seme ide u posude, 66 ili 104, dobijete 3 lista, posle 3 lista se rasađuje, isto da li je kao kupus ili paprika, napolje sa mašinom. Neki pokrivaju agrilom, neki pokrivaju tunelima da bi dobili ranije. Ovde nije rađeno ništa, ovde je samo rasađen kao takav, zato što je prvo zemlja uvek u proleće bude hladnija, da ne bi navikavali biljku ili bilo šta na te stresove. E, ove godine je bilo još gore, taka je bila temperatura kakva jeste, tako da je malo kasnio kao i svuda. Holland Angro ima mnogo više hibrida nego što mi radimo. Vilmoran naročito, znači ova je poznati sa moje desne strane ili moje leve, vaše desne. To je turbo, to je rani šećerac, on je slatki, znači nije super slatki, on je samo slatki šećerac. Ovo je novi šećerac, inače se zove Ruslar, on menja maks, pošto maksa više neće biti u prodaji, tako da on menja njega, on je super slatki, ima sitno zrno, ima negde od 14 do 18 redova, lep raspored, tako da možete da ga probate. Ovde je inače urađeno 3/4 je Ruslar, a 1/4 je samo turbo. Ako radimo ranu proizvodnju njega, onda ili u posudama ili napolje. Znači prvo u posudama kad radimo, onda ga posejemo negde kraj januara, da bi ga rasadili početak marta u tunele ili pokrivena grilom. Ako se seje napolje, onda moramo da sačekamo da zemlja bude topla, neki 12 do 14 stepeni, da ne bi nam semenka istrula. Tako radimo isto i sa Ruslarom, samo što je on jedno 10 do 15 dana kasniji nego turbo. Kod šećerca drugčije to gledamo, znači ne idemo na tone nego na broj klipova. E sad, ako idemo na rasađivanje na 18 cm, onda bude slop negde oko 60 do 70 hiljada biljaka po hektaru. E sad, ubere se otprilike nekih 80%, ne može da se ubere 100% nigde.